I koji vam je put ovo da danas dolazite na biralište? Krsmanović Zoran, peti put. A što peti put? Mučka. Ko mučka? Mučka dolaze iz Nikšića da bi glasali da bi dobio predsjednik Jakić izbore. A što će... Prekinut će se. Mislite da će danas biti? Mislite. Tako se rekao i prvi put. Da. Hvala vam. Hvala vam puno. Hvala.